Učenici i nastavnici srednje škole Duga Resa su na već tradicionalni način obilježili Europski tjedan sporta usponom na Vinicu. Učenicima je predstavljen projekt Nauči zdravlje, a cilj projekta je promicanje zdravih navika i zdravlja povećanjem svijesti o važnosti prevencije pretilosti. U kojim igrama su sudjelovali učenici, ispričala nam je profesorica Petra Lončar. Danas će se odraditi trčanje spojenih nogu, nošenje čunja na glavi, nošenje lopte na čunju, skakanje u vrećama. Dječaci, odnosno mladići, će odraditi tačke i nošenje na leđima. Što mislite o današnjem događanju i organiziranju ovakvog nastavnog dana? Mislim da je ovo jedna dobra aktivnost povodom obilježavanja sportskog tjedna i mislim da u buduće treba organizirati ovakve događaje da bi mi mladi pokrenuli svoje tijelo, a ne samo sjedili u školskim klupama. Aktivnosti su bile zabavne, ne znam ako lijepo je biti u prirodi malo. Učenici su proveli ugodno prijepodne ispunjeno zabavnim aktivnostima.